krećemo u neotkrivene svjetove. Robo-vlakovi, snage udružimo, zatim poljurimo. Posjedujem posebnu moć, duboko u sebi. Hrabrost ja ću skupiti i strah pobjediti. Nema zaustavljanja, najjači smo ti i ja. U pustovolinama sad jurimo mi. Robo-vlakovi, upoznat ćemo prostranstva velika. Robo-vlakovi, svi smo spremni, sad je vrijeme za polazak. Robo-vlakovi, krećemo u neotkrivene svjetove. Robo-vlakovi, nepobjedivi i nerazbojni. Jenna i Kay. U redu, da vidimo kakvu sam nadogradnju danas dobio. Što? Zašto ništa ne govoriš? Žao mi je, Kay. Danas nema nadogradnje. Nemoguće. Odsad će biti sve teže. Što je veća razina nadogradnje, više ćeš bodova iskustva trebati. Shvaćam. Pa to je razočaravajuće. A? Koje bodove najviše trebam trenutno? Razina tvojih pogonskih vještina je ispod granice. Moraš vježbati svoju vučnu tehniku. Pogonske vještine? Dobro. Onda pretpostavljam da trebam početi vježbati odmah. Započnimo. Spreman? Lansiraj! Idemo, idemo! Ovdje je Jen. Trenutno Kay se približava trgu fontane. Prolaz nije dopušten. Hej, Jen, što se događa? Malo sam u žurbi. Moram odmah otići do Sally. Naravno. Uvijek Sally. Zašto trebaš nju? Molim te, pusti me, Jen. Ja sam vratarica. Koja je svrha tvog posjeta? Ma daj, Jen, to sam ja, Kay. Zar me moraš svaki put provjeravati? Naravno. Ne možeš imati posebne povlastice. Kay, požuri! Što čekaš? Hej, Sally, pa zapravo... Idemo, Sally. U redu. Prolaz dopušten. Pogonske vještine, zar ne? Ali ja mislim da je brzina važnija. Slažeš li se, Sally? Nisam sigurna, ali ako je to dijagnoza tvoje platforme, moramo raditi na tome. Dobro. Pokušat ću napraviti neke alate da ti olakšaju vježbanje. Hvala ti, Sally. Samo malo. Umjesto ovoga, što ako povećamo težinu nanobombi? Sally, imaš posjetitelja. U redu, molim te, otvori vrata. Hej, Jenna, je li sve u redu? Što radiš ovdje? Zar ne bi trebalo nadzirati vrata? Mogu sve vidjeti odavde. Nešto nije u redu? Ne, dobro sam. Ponekad ljudi kažu da je sve u redu, čak i ako nije u redu. Ako se netko čini tužan, a kaže da nije, možda ti ne govori svu istinu. Što ti misliš da to znači? Luckasta Sally, spora si u ovome. Kako to misliš? Pa, što ti misliš, ha? Samo me želiš iznervirati, Alf.
Zašto si uopće ovdje? Pa rekla si da trebam instalirati postaju za prognozu u planinskom području. Tako je. Možeš li to sad? Naravno, idemo. Sjajno! Wow! Nikad nisam bila ovako visoko. Pogotovo ne na glečeru. Zapravo nije jednostavno. Čak i za nas vlakove alpiniste. Prekrasno je ovdje gore. Pa, čuo sam da radiš na alatima za Cave trening. Kako napreduješ? Odlučila sam to prepustiti Jenny. Jenny? Wow! Sally, to je za tebe promjena. U redu, stigli smo. Da vidimo. Je li to termometar? Zapravo, s njim mogu provjeriti promjene temperature u planinskom području s moje platforme. Mogu predvidjeti lavinu čak i prije nego što krene. Izvanredno, Sally. Krenimo, moramo instalirati mnogo njih. Dakle, ovo je Selina nanobomba za trening. Ide na vrh tvog teretnog vagona. Zaista? A? Što je to? To je Selina nova gravitacijska nanobomba. Na što god ju postaviš, postane teže. Ovo je stvarno teško. Bomba ga čini 10 puta težim. Seli je rekla da nastaviš vući sve dok ti ne postane lakše. Rekla je da ti ja pomognem, ako to želiš. Pa, mogu to i sam. Ali Seli me zamolila da ti pomognem. Dobro. Pa, vjerujem da Seli ima svoje razloge. Aha. Vježbajmo zajedno. Dobro, to je bilo 9 krugova. Sad punom brzinom. U redu. Oh, wow! Dobro bi mi došla stanka. Oprosti, Jen. Volio bih da sam snažniji. Ovo me frustrira, znaš? Kej, znaš li zašto je pogon važniji od brzine? Znaš, svi znamo da si ti najbrži vlak ovdje, ali ti si naš vođa. Mnogo vlakova ovisi o tebi. Treba ti snaga da vodiš i vučeš vlakove koji te slijede. Ne možeš riskirati život ni jednog vlaka. Ali Kej, sve počinje s tim da vjeruješ u sebe. Kao što ja punim srcem vjerujem u tebe. Hvala, Jen. Ja znam. Znam da ti to možeš. Hvala ti. I potpuno si u pravu. Nastavit ću se truditi. Jako sam dobra u čekanju. Možda je to zato što si ti uvijek u pokretu, pa ne znaš kako je to kad čekaš nekoga. Ali ja sam uvijek ovdje. Čekam vlakove da dođu na vrata. Ovdje Jen, Seli se vraća na trg fontane. Tračnice su slobodne, prolaz dopušten. Hej, Jenna, ne izgledaš baš dobro. Čekaš li možda Keja? Je li Kej već odustao? Ne, naravno da nije. Pa, u pravu si. Hej, Jen, ne budi tužna. Hajde, stani iza mene. Povući ću te. Što? Želim te odvesti na jedno mjesto. Kej, ja sam vratarica.
Ne mogu samo tako otići. Neće biti predugo. A, Wow! Pogledaj samo! Ovo je tako super! Stvarno si brz! Stvarno? Ovo nije moja najveća brzina. Drži se čvrsto! Idemo! Stigli smo! Možeš li se popeti ovamo dok mene vučeš? Nakon onog treninga koji smo odradili, osjećam da mogu sve, Jen. Idemo! Wow! Ovo je nevjerojatno! Nikad nisam bila ovako visoko. Okej, hvala ti na vožnji. Još uvijek nisi vidjela najbolji dio. Što to? Pričekaj još malo. Wow! Ovo je predivno! Ovo je moj način da ti kažem hvala. Aj, hvala, Kej. Produkcija hrvatske lokalizacije NET. Prijevod i tehnička obrada Studio NET Zagreb. Uloge: Nikola Dabac, Marko Mogu, Sara Spinčić. Kada sam uplašen, ti ćeš biti uz mene, jer ti i ja sad zajedno, to je sve što trebam. Jučer sam bio sam i sasvim usamljen, pruži mi ruku i dan će biti sjajan. Možeš pojuriti, ali Gaja stići nećeš, mozak veliki, male seli i beki, on popravlja sve, Alf je pravi mudras, naš brbljavi patak i snažni moćni Viktor. Spasit ćemo vlako, svijet jurimo, ostvaruju se moji snovi.